Nakon niza organiziranih cijepljenja bez najave u studentskom domu i danas se ponovno čekalo u redovima. Već u prva dva sata ljudi su se odazvali u velikom broju, pa se napravila i kratka pauza. Pa evo, jutro smo imali 200 osoba koji su se odazvali. Bilo je nešto prvi doza, a nešto je bilo i drugi doza. Cijepiti se moglo s tri vrste cijepiva, i to Pfizerom, Johnsonom, ali i Modernom. A mislim da podjednako ljudi traže. Pfizer uvijek ima najviše, pa je najveći odaziv i zapravo upit za Pfizera, ali evo, sva cijepiva su jutros na raspolaganju i sva cijepiva su se primijenile. John Oboban ističe i kako postoji interes i za trećom dozom cijepiva. A kako čujemo, dakle, prema uputama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, bit će prvenstveno namijenjene za starije osobe, za imunokompromitirane, one osobe sa kroničnim teškim bolestima. A iz prve ruke smo provjerili za koje su se cijepivo odlučili oni koji su svoju dozu primili danas, ali i kako su se odvažili na cijepljenje. Ja Thompson, to su cijepili. To je zadnje, mislim, ja primam samo jednu neću, to je treća, jel? Pa nije me strah, ima izgušanje krvi, to ima sve alergije, sve, na sva. Pa me to strah i nije strah. Ja sam se danas cijepila sa Johnsonom, zato što se cijepi samo jedan put. A mislim da je to sve isto. Imala sam neke alergije, pa sam bila nešto bolesna, pa operirana, i onda kad je to se malo smirilo, sad sam se cijepila. Pfizerom drugi put. Pa ja se nadam da neće biti ništa. Kako to da ste se tek danas odlučili cijepiti? Sam bila baš nekog dobrog zdravlja, pa sam mislila će ovo pasat, ovo epidemija, ali međutim, pošto nije, onda svaku sigurnost sam se cijepila, evo, drugi put sada. Danas sam se cijepio drugi put, Pfizerom, druga doza. Idem u petak, imamo neki izlet, 50 godina više turističke, pa će se skupiti generacija. Da budemo sikuri u druženju i tako dalje, a ja sam se evo danas drugi put cijepio, pa Bogu hvala, nadam se da će pasat sve dobro. John Oboban ističe i kako se nalazimo u mjesecu svjesnosti o raku dojke, pa se ovim putem dodatno potencira provedba tog programa kako bi se što više žena odazvalo na mamografski pregled i time si spasilo život. Rano otkrivanje raka dojke je ono što utječe i na izlječenje i na život žene koja je oboljela, jer rano otkrivanje omogućuje nam danas vrlo značajni i vrlo kvalitetnu način liječenja i sa izlječenjem preko 95% kad se otkrije u toj ranoj lokaliziranom, ranom lokaliziranom stadiju rak. Dodaje i kako bazičnu mamografiju treba obaviti u dobi od 40 godina, a nakon toga svake dvije godine do 50. godine života. Za sve mlađe dovoljna je ultrazvučna pretraga jednom godišnje.